Ne znam šta je bolje, to što je ovakav smještaj udaljen samo sat vremena od Zagreba ili to što smo ga imali samo za sebe. Kad smo došli, večer je bila hladna, ali smo ju odlučili provesti u ovom vanjskom džakuziju koji je bio kipuć, pa je bio baš neki poseban gušt. Najdraži dio dana mi je bio doručak koji smo preko poruke dan ranije naručili i bio je ispred vrata sobe u točno dogovoreno vrijeme u košari. Super je što svi proizvodi koji imaju su domaći. Neke su sami napravili, a neke kupili od lokalnih trgovaca. Znači top. Nakon toga smo otišli na Jelenov greben gdje, kao što ime kaže, možete vidjeti puno jelena. A kad kažem puno, onda to znači da ih vidite na svakom uglu. A možete ih i hraniti. U smještaju možete rentati i električne bicikle koje mi nismo stigli, ali samo znači da se moramo vratiti. Mi smo ovdje išli preko tjedna pa nije bilo nikoga, ali vjerujem da vikendima bude puno. U svakom slučaju, Ortenija stvarno spada u jedno od onih unikatnih mjesta na kojima imaš apsolutno sve i u kojima ćeš se zasigurno odmoriti.